Iznenadna odluka Milice Todorović, donesena neposredno pred porođaj, odjeknula je domaćom javnošću snažnije nego mnoge estradne afere i skandali. Ovoga puta u fokusu nije pjesma, koncert, niti televizijski nastup, već jedan duboko ličan, životni korak žene koja se nalazi pred najvažnijom ulogom u svom životu, ulogom majke. Milica Todorović, poznata pjevačica i jedno od najprepoznatljivijih imena domaće muzičke scene, odlučila je da promijeni svoj dom, ali i čitav način života, svjesna da dolazak bebe nosi odgovornost, zrelost i potrebu za stabilnošću kakvu do sada nije imala. Kako prenose domaći mediji, Milica se našla u emotivno zahtjevnom periodu, jer iako trudnoća donosi radosti i uzbuđenje, ona sa sobom nosi i brojna pitanja, dileme i strahove. Jedno od najvažnijih odnosi se upravo na prostor u kojem će odgajati svoje dijete. Dosadašnji stan u elitnom novobeogradskom naselju, iako moderan, lijep i funkcionalan, za Milicu više ne predstavlja dugoročno rješenje, ne zbog luksuza ili statusa, već zbog potrebe da beba odrasta u prostoru koji nudi više sigurnosti, više kvadrata, više mira i više topline. Milica je, prema riječima izvora bliskog pjevačici, ovu odluku donijela promišljeno, bez naglih poteza, ali sa snažnim osjećajem hitnosti. Svjesna da se porođaj približava, ona želi da sve važne životne stvari riješi na vrijeme kako bi se u potpunosti mogla posvetiti majčinstvu. Upravo zato, iako želi da se preseli što je prije moguće, Milica odbija da pravi kompromise koji bi je kasnije mogli skupo koštati. Svaki stan koji razgleda, svaka nekretnina koju obilazi, prolazi kroz detaljnu analizu, od lokacije preko rasporeda prostorija do okruženja u kojem će dijete odrastati. Ova odluka ne govori samo o promjeni adrese, već o promjeni prioriteta. Milica Todorović, koju je publika godinama doživljavala kao nasmijanu, energičnu djevojku s mikrofonom u ruci, danas stoji pred ogledalom života u kojem se slava povlači pred odgovornošću, a reflektori pred tišinom doma. Njena trudnoća nije samo privatna vijest, već simbol jedne zrelosti do koje se dolazi tek kada čovjek shvati da više ne živi samo za sebe. Proces traženja novog doma za Milicu Todorović nije nimalo jednostavan. Iako joj financijske mogućnosti dozvoljavaju širok izbor, upravo to dodatno otežava odluku. Previše opcija, previše ponuda, previše detalja koje treba uzeti u obzir, a vrijeme neumoljivo prolazi. Milica je, kako navode izvori, danima obilazila različite stanove, razgovarala sa agentima, razmatrala prednosti i mane svake lokacije, ali nijedna odluka nije donesena ishitreno. Ona vrlo dobro zna da dom u koji će se preseliti nije samo mjesto za spavanje, već prostor u kojem će njeno dijete napraviti prve korake, izgovoriti prve riječi i osjetiti prve emocije. Upravo zato Milica insistira na tome da stan mora imati dovoljno prostora, prirodne svjetlosti, mirno okruženje i osjećaj topline koji se ne može kupiti novcem. Luksuz je, u ovom trenutku, sekundaran. Primarna je sigurnost, stabilnost i osjećaj doma. Iako želi da se preseli u što kraćem roku, Milica je svjesna da brzina ne smije biti ispred kvaliteta. Izvor blizak pjevačici ističe da ona ne želi da kasnije žali zbog pogrešne odluke, posebno sada kada je u osjetljivom životnom periodu. Svaki detalj se mjeri pažljivo, blizina bolnice, dostupnost zelenih površina, komšiluk, buka, pa čak i energija prostora. Za Milicu, novi dom mora biti mjesto u kojem će se osjećati sigurno i spokojno, bez obzira na sve izazove koji dolaze sa majčinstvom. Posebno je emotivan trenutak kada Milica upoređuje sadašnji stan, koji je kupila nakon dugih godina štednje, sa onim što traži danas. Taj stan predstavlja simbol njenog rada, uspjeha i samostalnosti. Međutim, život rijetko ostaje isti.
Kako se mijenjaju okolnosti, tako se mijenjaju i potrebe. Milica to prihvata s dozom tuge, ali i s ogromnom dozom nade, jer zna da svaki kraj donosi novi početak. Dok Milica Todorović tiho i bez velike pompe razmišlja o preseljenju, javnost ne prestaje da prati svaki njen korak. Komšije iz elitnog novobeogradskog naselja, u kojem trenutno živi nedavno, su se oglasile za medije, ističući da je Milica izuzetno aktivna trudnica. Često je viđaju u šetnji, u društvu kolege, uvijek smirena, pristojna i nenametljiva, bez želje za pažnjom. Za mnoge upravo ta slika Milice, žene koja bez dramatizovanja prolazi kroz jedno od najosjetljivijih razdoblja u životu, izaziva poštovanje. Nema skandala, nema suvišnih izjava, nema potrebe da privatnost pretvori u spektakl. Njena trudnoća se odvija dostojanstveno, u tišini, daleko od reflektora, što je u današnjem estradnom svijetu prava rijetkost. Javnost je ipak podijeljena. Dok jedni izražavaju podršku i razumijevanje za njenu odluku da potraži veći dom, drugi ne prestaju da spekulišu, analiziraju i nagađaju. Međutim, Milica ostaje fokusirana isključivo na ono što je za nju najvažnije: zdravlje bebe i vlastiti mir. U svijetu u kojem se sve mjeri klikovima i naslovima, ona bira tišinu i promišljenost. Odluka o preseljenju, gledano iz šire perspektive, simbolizuje i Milicinu transformaciju iz djevojke u ženu, iz pjevačice u majku. To je proces koji se ne događa preko noći, već postepeno, sa svakom odlukom koja se donese iz srca, ali i razuma. Na kraju, iznenadna odluka Milice Todorović da potraži novi dom neposredno pred porođaj nije znak očaja, već znak odgovornosti. To je odluka žene koja razumije da se život mijenja, da prioriteti dolaze i odlaze, ali da dijete uvijek mora biti na prvom mjestu. U svijetu punom buke, Milica bira tišinu doma. U svijetu punom prolaznih vrijednosti, ona bira trajnost porodice. Novi stan za Milicu neće biti